Da, ja sam bio trener Cibone od 2003. do 2007. kad je počela ubijanje Cibone. Znači, mi smo igrali Euroligu, punili smo dvorane, Krcat je bio Draženov dom. Mi 2004. i 2005. govorimo dvije sezone. I 2005. i 2006. nismo dobili ni jednu kunu iz gradskog proračuna. Blokadom ljudi koji su tada vladali. Uspjeli smo preživjeti. Imali smo generalnog menadžera, direktora kluba koji je kemijao na sve načine, Božo Miličević, koji je genijalac svog posla. Imali smo uspjeha, igrali jako uspješno, Euroligu, da bi u tom periodu izgubili Tuškanac bez ikakvih pravnih osnova. Sagrađeno je parking i tamo sve, grad je to napravio na svoju dušu, na tuđem vlasništvu. Znači, mi nikakvi nismo imali mogućnosti da bilo kakvi pravnik da osporimo to. Jer je sila jačeg vladala. Ono što je bitno, 1.6. da gledatelji znaju, 1.6.2006. grad ulazi sa dogradonačelnikom Jelušićem kao predsjednikom kluba u upravljačku strukturu Cibone. Ja sam imao reviziju poslovanja povijesti Cibone. Znači, kroz cijelu povijest Cibone. Je bila 5,5 milijuna kuna. Dug. Dug za cijelu povijest Cibone. Sad slušajte ovaj podatak. 5 godina kasnije. 11. Dug Cibone je bio 113 milijuna i 700 tisuća kuna.